Do posljednjeg je mjesta bila ispunjena dvorana Županijske gospodarske komore. Pitanje zemljišta je pitanje biti ili ne biti za hrvatsku poljoprivredu. Novim zakonom nova je garnitura na vlasti pod svaku cijenu odlučila u funkciju staviti još minimalno 1 milijun hektara poljoprivrednog zemljišta. U istu utrku planira staviti OPG-ove i velika poduzeća i posao u potpunosti prepustiti državnoj agenciji. Glavni cilj ovog zakona je staviti u funkciju resurs, naš osnovni resurs za poljoprivrednu proizvodnju, to je poljoprivredno zemljište. Znači, mi imamo iza sebe jedan niz od, sad ću reći 20, u biti malo više godina, neću pretjerivati, ali ne baš pretjerano dobre poljoprivredne politike i politike poljoprivrednog zemljišta. Vrijeme da se trendovi preokrenu i da krenemo nekakvom uzlaznom putanjom i da od poljoprivrede napravimo napokon gospodarsku granu, a ne socijalu. Krajem 80-ih u funkciji je bilo 3,2 milijuna hektara, a danas je tek nešto više od 1.890.000 hektara slobodnih površina. U funkciju je stavljeno svega 260 tisuća, a još je poraznija činjenica da je samo 6 proizvoda dostatno za domaće potrebe, dok sve ostalo uvozimo, argumenti su Ministarstva poljoprivrede. Promjene su nužno potrebne, ali je način pogrešan, upozoravaju seljaci. Državno će, kažu, zemlju dobiti velike ribe, a njih će u konačnici pojesti europske na štetu hrvatskog sela i poljoprivrede. Mi vidimo da naša sela iz dana u dan nestaju, da su naša sela stara, a ako se napravi greška u zakonu poljoprivrednog državnog zemljišta, onda je to katastrofa za hrvatsku poljoprivredu, za hrvatskog seljaka, i sada smo već iza Rumunije po raspolaganju poljoprivrednim zemljištem, a isto tako i poljoprivrednicima koji se bave sa poljoprivrednom i stočarstvom. Hrvatska je odmah iza Rumunije. Prijedlog je novog zakona apsolutno neprihvatljiv i za Osječko-baranjsku županiju. Dodatno će uništiti poljoprivredu u Slavoniji i Baranji i s lica zemlje zbrisati obiteljska poljoprivredna gospodarstva i obrte, upozorava župan Vladimir Šišljević. Evo, sad sam se prisjetio izjave gospodina ministra od prije neki dan da ovaj zakon neće i dodjela zemlje, da neće biti po babu i po stričevima. A ja bih rekao, vjerojatno i možda i neće po babu i stričevima, ali očito hoće po braći i sestrama. Dakle, zakon privilegira pravne osobe, kombinate, daje velike ovlasti agenciji i ne vidim da će se ništa bitno promijeniti u onom smislu da će popraviti situaciju sa obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Osim toga, županijski bi proračun mogao ostati kraći za 13 milijuna kuna koliko se do sada godišnje od zakupa slijevalo u županijsku blagajnu, a što se kroz različite programe vraćalo u poljoprivredu. Upitna je i visina nacionalnih poticaja zbog povećanja broja hektara u funkciji. Možda uopće neće doći do smanjenja ili eventualno nekog malenog smanjenja jediničnog iznosa po hektaru. Iako smatram da je jednom poljoprivrednom proizvođaču stignu u interesu da obrađuje više hektara za manji iznos potpore nego manje hektara za više iznos potpore. Javna će rasprava potrajati mjesec dana. Sve su primjedbe i prijedlozi, kažu, u ministarstvu dobro došli, a zakon će u saborsku proceduru početkom jeseni.